proglašavam da je Hrvatski sabor usvojio te da ovoga trenutka stupaju na snagu Ustavna odluka o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske, Ustavni zakon o izmjeni i dopuni Ustavnog zakona za provedbu Ustava Republike Hrvatske, Deklaracija o uspostavi suverene i samostalne Republike Hrvatske i Povelja o pravima Srba i drugih nacionalnosti u Republici Hrvatskoj. Rođena je država Hrvatska, neka joj je sretan i dug život. Proglašenje neovisnosti odmetnutim je Srbima signal za napad. Prva je na udaru Glinska policijska postaja. Na tu policijsku postaju velikosrbi, koji od samog početka nisu prihvaćali demokratske promjene u Hrvatskoj, napadali su 3 puta. Prvi put u rujnu 90. Drugi put u lipnju 91. i treći put kad je konačno sve palo i cijela Glina zauzeta, grad Glina, bilo je u srpnju 91. Ja sam bio zapovjednik policijske postaje od 1. svibnja 1991. do tog drugog napada. Sam napadaj na policijsku postaju Glina 26. lipnja 1991. uslijedio je nakon proglašenja samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, nakon saborskih odluke i deklaracije. I te su odluke bile povod. U rano proljeće 1991. srpski policajci su polako počeli odlaziti na bolovanje, a to sve na kraju se saznalo da su odlazili neki na specijalizaciju u Knin, da su se pridružili Martićevoj milici i stanje napetosti je trajalo sve do samog 26.6.1991. kada je uslijedio sveopći napad na policijsku postaju i tom prilikom je uhićeno, odnosno zarobljeno 16 hrvatskih policajaca. Jedan hrvatski policajac je nažalost preminuo, a 2 su teško ranjeni. Sjećam se negdje pri samom ulasku, negdje već neposredno 200-300 metara od benzinske pumpe od ulaska. Prvo nas je zasuli su nas meci i tromboni koji su bili prvi ispaljeni prema nama. Naravno da smo na vatru morali odgovoriti mi isto tako vatrom. Približavali smo se ovdje prema parku. Vatra je dostizala gotovo iz svih ovih ulica, najviše iz dijela parka i pravo ulice koja se nalazi od parka. Prilikom prilaska postoji, negdje u već neposrednoj blizini, vidjeli smo jedan veći broj ljudi u civilu koji su odvlačili policijske službenike koji su tada bili ovdje u policijskoj postaji u pravcu šume, što znači da smo praktički zakasnili svega nekoliko minuta. O svemu je bila izvještena tadašnja Jugoslavenska armija koja je imala bazu u Petrinji. I nisu od 4 sata do 8 uspjeli doći da spriječe napad, no međutim, kad smo mi probili barikadu, oni su 15 minuta iza nas ušli s tenkovima i opkolili i postaju, i djelatnike Lučkoga, i nas. Sinoć u 22:15 sati okopna vozila Jugoslavenske armije blokirala su policijsku stanicu, zbog čega je noć protekla u napetoj atmosferi. Ujutro, prilikom redovnog obilaska položaja pripadnika MUP-a, zapovjednik i pomoćnik policijske stanice Glina spriječeni su od strane vojne komande, pa nisu mogli obići položaje pripadnika MUP-a. Nakon pregovora između MUP-a i vojne komande, stanje se nije promijenilo, a oklopna vozila nalaze se ispred policijske stanice. Čula se povremena pucnjava iz automatskog oružja, a u toku dana čula se povremena pucnjava, koja i dalje situaciju na glinskom području čini neizvjesno. Znate, Lučko je bilo tamo, onda smo brodska specijalna je došla tamo i tamo prvi 2-3 dana je bilo normalno. Vojska je bila oko nas, tenkovi su bili oko nas, ali mi smo bili oko policijske uprave i preko Gline, rijeke Gline smo bili, jedan dio istoren i jedan dio je bio u parku u policijske uprave. I onda noć na Svetu Anu. Počeo nas je JNA tući minobacačima.
Tad smo nadrapali i cijeli dan i cijelu noć su nas tukli i onda smo se u toku noći, oko ne znam koliko je bilo sati, izvukli u Vidoševac preko Gline. Na Svetu Anu, dan uoči legendarnog srpskog ustanka u Srbu godine 1941. pobunjeni Srbi odlučuju očistiti malu hrvatsku enklavu u Zrinskom Pounju. Trn u oku im je policijska ispostava u Kozibrodu. Nju drži 100-tinjak policajaca pridošlih sa šireg zagrebačkog prostora, dok su pričovni policajci mahom mještani hrvatskih sela, posebice Banske Struge. Na dan općeg srpskog napada iz smjera Dvora na Uni i okolnih pobunjeničkih uporišta, najprije stradavaju najjužnija sela, nebranjena i bez policijske zaštite. Znajući da ih u Banskoj Strugi čeka ozbiljniji otpor, četnici pred sobom tjeraju hrvatske civile koji im služe kao živi štit. Policajci ne smiju pucati na narod i postaju laka meta oklopnjaku koji je zaštićen tijelima talaca. No, pojavljuje se junak. Da li znaš ko je Mile Blažević Čađa? Niko ne zna. Ne znam ko je kriv da niko ne zna za njega. A vi znate šta je taj čovjek učinio u Banskoj Strugi? Da je taj čovjek, da bi spasio civile, da bi spasio seljake, svoje sumještane, oko sebe opasao eksploziv i krenuo sam na juriš sa još jednim mladićem, sa Željkom Filipovićem, na taj četnički oklopnjak, digao ga u zrak. Naravno, on se u bezbroj komada raspao te eksplozije, ali tu je zaustavljeno četničko nadiranje. Po meni ovo je pojedinačni, najveći, najhrabriji čin zapravo za koji sam čuo uopće u Domovinskom ratu i da hrvatska javnost ne zna za njega. Jednaka opasnost je i u zapadnoj Slavoniji, iza Gradiške, gdje vojuju kao barjaktari Okučani primjerice. Tako da sam se našao u situaciji kad sam odmah vidio da policija ne može pokriti sve neuralgične točke, ali se može oduprijeti, može se boriti, može dati primjer ljudima, može zadržati neprijatelja dok ga predsjednik zadržava diplomatskim nekakvim aktivnostima, koliko je to uopće moguće, zadržavajući sukobljavanje, priječeći čak povremeno i nas da napadamo kad možemo napasti, da bi odgodio ono što je neminovno, a to je sukob širokih razmjera. Već ranije pobunjeni Srbi pokušali su doći do Save i povezati se sa središnjicom u Okučanima i Pakracu. No, na putu im je Hrvatska Kostajnica. Prvi pokušaj zauzimanja toga gradića nije uspio. Nisu imali hrabrosti ući u grad kojega su narod i branitelji napustili. Jugovojska im tada nije dovoljno pomogla. A sada? Veći dio bataljuna i većina snaga upućena je u Hrvatsku Kostajnicu, koja je dan ranije pala u ruke Srba. Ulaskom u Hrvatske Kostajnicu, Hrvatska Kostajnica je bila, tako reći, prazna, jer su svi Srbi pobjegli pred nekakvom kampanjom u kojoj se govorilo da je iz Zagreba krenulo 5000 ustaša i da idu prema Kostajnici, i to je bila olakšavajuća okolnost da smo mi, tako reći, bez žrtava ušli u Kostajnicu. A moram napomenuti da je, tako reći, neposredno prije nas u Kostajnicu ušla i jedna postrojba Zbora narodne garde i sa jednim dijelom liječnika koji su već poduzeli neke mjere sigurnosti, jer su odmah nakon nekoliko sati dolaska u Hrvatsku Kostajnicu počeli prvi napadi minobacačima i sa srpske strane. Moram reći da su ti napadi bili vrlo intenzivni i prilikom prvi ili drugi napad su bili malo bezazleni, a treći napad je bil vrlo intenzivan i odmah iza njega dogodila su se 2 ili 3 probijanja zvučna zida. Tek u tom trenutku većina naših policajaca je shvatila da se zapravo nalaze u stvarnom ratu i 20-ak ljudi je
od tog šoka, od shvaćanja stvarne situacije doživjelo nervni slom. Krenuli smo iz Policijske akademije autobusima preko Novske. Došli smo u Dubicu. U Dubici smo pripremali se za prelazak ovog područja koje je bilo u neprijateljskom okruženju, gdje smo prešli u kamione i sa 17 kamiona i sa svom opremom kroz Rosulju, Slabinje, kroz područje koje su inače držali pobunjenici. Uspjeli smo se bez gubitaka probiti do Hrvatske Kostajnice i napraviti smjenu jedinice koju je vodio kolega Vlado Kožar. Bilo je dana kada smo istovremeno bili gađani sa minobacačima, preko Une su nas gađali tenkovima i topovima i bilo je dana kad su u isto vrijeme i avioni raketirali. Prema tome, bilo je izuzetno teško i neugodno raditi na tom području. Drugi dan kad smo došli imali smo situaciju da je bilo jedno izuzetno jako nevrijeme, loša noć i bilo je međusobne razmjene vatre između nas i pobunjenika i tad mi je prvi čovjek poginuo. Ono što bi ja htio posebno naglasiti je dragovoljnost, domoljublje i ostale pozitivne karakteristike tih naših službenika koji su išli zajedno s nama na teren. Bez obzira da se radi o aktivnim ili pričnim policajcima, svi su oni bili dragovoljci. To je bio pričuvni sastav Zagrebačke policijske uprave. Imali smo kratke pripreme za odlazak na ratište i krenuli put Kostajnice. U Dubici smo zastali iz razloga što su se već vodile velike borbe oko Novske. U tijeku je već bila velika ofanziva Banja Lučkog korpusa prema Novskoj i prema Zagrebu. Uspjeli smo se u večernjim satima probiti do Hrvatske Kostajnice. Prošli smo 3 barikade, pri čemu smo imali jednoga ranjenoga i došli smo u Kostajnicu gdje je odmah po našem dolasku izvršen veliki jaki minobacački napad. I to je tak trajalo do 8.9. kada je izvršen veliki napad na Kostajnicu i nekoliko pozicija je palo i tako da smo pozicije svoje učvrstili unutar grada i tu smo uspjeli održati 4 dana. Tu je počelo jako granatiranje iz svih sredstava, velika ofenziva gdje smo imali puno gubitaka. Tog zadnjeg dana, 12. rujna, negdje oko podne, dobili smo dojavu kao da je zarabljeno na ovom brdu Djed 60-ak pripadnika koji su bili tu u obrani, da su zarobljeni, da je ucjena da se obrana grada preda. Nakon čega je zapovjednik obrane otišao u Bosansku Kostajnicu, dogovorio uvjete predaje, gdje smo se mi negdje oko 5-6 popodne tog dana u grupama po 5 prešli u Bosansku Kostajnicu. Nakon toga drugi dan, 13. smo preveženi u logor Manjača. Mi smo baš prvi bili zarobljenici tamo. U tim prvim danima ratnih čarki Zagrebačka policija kao najbrojnija pružala je pomoć i potporu drugim policijskim upravama, a poglavito na Baniji. Tu je policija imala i najveće žrtve i prve žrtve. Ako govorimo o Zagrebu, onda moramo reći da policija ima preko 100 mrtvih, da ima preko 750 ranjenih, nestalih i zatočenih. U MUP-u je napravljen dogovor da se povuku ljudi iz Plitvice, jer mi smo držali i Plitvice. To je bilo negdje 2.7. Toga momenta sva oklop koji je bio na čelu sa Pešutom je došao na Ljubovo. I od tamo su malo iza toga protjerali dečke iz Rakitja, iz Lučkoga, koji su osiguravali Ljubovo. I od tog momenta je JNA skupa sa Matićevcima zauzela Novi Lički Osijek, vojnu tvornicu u koju mi prije nismo smjeli doći niti razgovarati, a kamoli vidjeti što se unutra događa i stvara se praktički granica između pobunjenih Srba i nas. Gospić je doslovice bio jako težak za braniti.
Bez obzira što smo imali mali broj ljudi i nismo mogli dozvoliti da unovačeni dečki u policiju idu u Zagreb na školovanje, da se dozvoli taj luksuz da bi vidjeli bili u Zagrebu mjesec, 2 dana. Oni su ovdje unovačeni. Ovdje su vršena obuka u DIP-u u Perušiću, s tim što su došli iz Zagreba instruktori i oni su dopodne bili u jednoj hali u DIP-u na nastavi, obušci, i popodne normalno na položaje, na blokadne punktove. Sve što možemo reći u toj obrani i o obrani, moram reći da je to praktički sve išlo preko policije. Prvi susreti riječkih hajkula sa ličkim bojištom kreću još u 6. mjesecu kada smo uspostavili iznad Senja, znači na Vratniku, kontrolno blokadni punkt sa ciljem nekog daljnjeg prodora i sprječavanja tadašnjih paravojnih formacija prema gradu Senju ili tadašnje Jugoslavenske narodne armije. Nakon toga u 7. mjesecu, nakon prvog većeg napada na grad Gospić, odnosno granatiranje grada Gospića, jedinica iz Rijeke u večernjim satima oko 22 sata kreće u pravcu Gospića i uspostavlja liniju crte, znači u selu Bilaj. Ta linija crte ostala je sve do Oluje, znači sve do 1995. godine. A prvo najveće, da kažemo, borbeno krštenje na ovom području bilo je znači prilikom napada i osvajanja vojarne u Gospiću, znači u 9. mjesecu, kada je sukladno zapovjedi tadašnjeg predsjednika i prosudba, znači upravo zbog toga što je falilo i streljiva i kvalitetnih naoružanja u cijeloj državi se krenulo tako na napade na vojarne kako bi se policija, a i vojska koja je bila tada u osnutku opskrbila sa oružjem, streljivom i nekim težim naoružanjem. MUP je bio institucija koja je bila praktički tada najbolje organizirana. I ostala je u tom smislu i dalje tako bila organizirana i to je bila velika sreća da su upravo snage MUP-a bile te koje su pružale te velike otpore. Recimo u Petrinji, u Sisku, u Zadru, u Gospiću. Kako smo bili dragovoljačka postrojba, onda smo prerasli u policijsku ispostavu, odnosno policijsku postaju Lovinac, jedinicu za posebne namjene policijska postaja Lovinac. Znači, iza Krvavog Uskrsa bio je napad na policijsku postaju u Lovinac. Najintenzivniji napad su se onda počeli događati od 15.6. Znači, 15.6.1991. I najveći, onaj prvi masakr na ovom području dogodio se i 5. kolovoza, kad su one zarobili i civile i pripadnike, znači policijske postaje Lovinac i odveli u polje gdje su i onda kasnije masakrirali i pobili. Znači radi se o 5 pripadnika pričuvnog sastava policijske postaje Lovinac i o jednom civilu koje su one tamo masakrirali. Ja sam na zamolbu kriznog stožera mjesta Lovinac od strane generala Markača upućen 12.7. prema Lovincu da bi pomogao uspostaviti ovdje liniju obrane jer su se nalazili u okruženju. Došao sam do Gospića, odnosno do Perušića, poveo sam sa sobom 2 djelatnika iz antiterorističke jedinice Lučko, Milana Porobiju i Zvonka Pausića i došao sam do Perušića gdje sam još dobio kao pojačanje oko 60 pripadnika specijalne jedinice policije, policijske uprave Ličko-senjske i sa njima sam trebao doći na ovaj prostor, pomoći im da se organizira obrana. Čekali smo tamo 4 dana da nam se omogući prolaz kroz Raduć, međutim
taj prolaz nisu mogli osigurati. Tada kapetan, mislim da je pukovnik Đorđević bio u Gospiću, i onda smo se odlučili da, obzirom da na taj način ne možemo doći do ovdje, da krenemo mimo znanja JNA i da preko Velebita dođemo na ovaj prostor. To smo i učinili i tako smo nakon cijelodnevnog i noćnog hoda preko Velebita 17. srpnja stigli na prostor Lovinca, gdje smo odmah počeli sa ustrojem sustava obrane ovoga područja, jer se radilo o potpunom okruženju od strane JNA. Ovdje je bilo velikih problema za vrijeme znači toga bivanja moga na ovim prostorima, jer eto, kao što je kolega Jotan naglasio, nismo imali logistike nikakove. Sve što nam je dolazilo je zahvaljujući pomoći iz Zagreba i ljudi iz Jasenica koji su na mazgama to danima i noćima transportirali na ove prostore, i tako smo se i uspjeli održati. Po meni i u jednom razdoblju koje je bilo značajno da bi se i sam Gospić uspio konsolidirati redove, jer mi smo stvarno velike snage trpili i zaustavili na ovom prostoru. I kada je došao taj trenutak da smo morali napustiti taj prostor, jer smo ostali bez streljiva, bez ičega, mi smo sa zadnjim kompletom streljiva išli u proboj, preko Velebita 3 dana i noći se izvlačili. Bila je velika odgovornost na nama da sve ljude povedemo i izvedemo na sigurno. Naši prvi obrambeni zadaci su bili u mjestu Kruševo, gdje smo također osnovali policijsku postaju. Po završetku policijske postaje u 6. mjesecu zauzimamo teritorije gdje se sada nalazimo, mjesta Jasenice, gdje smo uspostavili obrambenu liniju. Ovo su prvi bili borbeni punktovi i prvi rat je počeo na ovom teritoriju u mjesecu rujnu 1991. godine. Neprijatelj sa pravca Obrovca krenio je sa svom žestinom na snage specijalne policije. 35 djelatnika policajaca, specijalaca je 3 dana odoljevalo najžešćim bitkama koje su bile na ovom teritoriju. Pazite, kad živite u dilemi i ne znate da li će vaša puška opaliti, i odjedanput u jednom trenutku zaista vidite da ta linija djeluje i zaista vidite da ta bagra koja je nasrnula bez pameti mozga i sa ko zna čime u glavi doista ustupnjuje i bježi pred tim, postavi se jedan potpuno drugi aspekt bitke. I doista taj drugi aspekt bitke gdje smo pokazali da možemo zaustaviti i pješačke napade do 4 popodne, 6 pješačkih napada smo odbili. I možemo definitivno govoriti o činjenici da smo stabilno vladali tog momenta bojišnicom, bez obzira što je to bila borba Davida i Golijata. U 16:30 apsolutno bez dvojbe donio sam odluku po prethodnom odobrenju generala Jelića o povlačenju, da povučem svoje snage, zato što je već u potpunosti i bez ikakve dvojbe bilo jasno da se ide sistemom spaljene zemlje. Do tog trenutka potpuno i suvereno se upravljalo bojišnicom i svako drugo odlaganje i gubitak borbene stabilnosti i borbene kvalitete na bojišnici za nas bi bilo stajalo apsolutno potpune katastrofe i potpunog uništenja jedinice. Povlačimo se s druge strane Masleničkog mosta, gdje nas dočekuju kolege iz 112. sa 4 raketna lansera i u 18:30 na prostoru ispod vodospreme radimo prvi kontranapad raketnim bacačima. Na bazi vizualnih zapažanja mislim da smo nanijeli stanovite štete u MTS-u i ljudstvu, međutim teško je to procijeniti u onoj općoj paljbi i bojišnici koja je bila toliko dinamična da definitivno sa sviju strana je gorilo i žarilo. Ja sam došao u Zadar i krenio tamo gdje je onda bilo trenutno po onome što se slagalo bilo najgore. Bilo je ljudi, opreme nije bilo, a i ono što je bilo, bilo je, neću reći neracionalno, nego stihijski se išlo, a to nije bilo dobro.
U samom Zemuniku smo ostali mi iz prostog razloga jer jednostavno je bio zatvoren sa 3 strane, 4 zrak. Bila je ona mala cesta za Mostar koja je brisani prostor koja se tukla čim god došlo od Pračke pa nadalje. Problem je bio da su spojili Zemunik gornji sa zračnom lukom, a zračna luka sa brdom Križ. Imali su samo onda cestu između brda Križ i Bibinje, znači ravno proći. To je bio jedini klin u trbuhu koji ih je ometao. Gospoda poznata po kulturi i ponašanju i svem ostalom, Mladić i Martić su baš taj dan organizirali, vodili napad, a selo je bilo ko selo, znate kako je tamo bilo. Svak je trčao na svoju stranu i bilo je od smiješnih situacija do jako žalostnih. Ali uspjeli smo napraviti posao, to je ono najbitnije. Ranjavanje, mislim, u biti ja bih to rekao da je možda malo moja greška jer se za tenkovima ne trči. Ali dobro, oni kako se povlačili, mi smo imali želju ih dalje potjerati, dogodilo se to što je. Ovdje ću spomenuti prije svega one policajce koji su položili svoj život za ovu zemlju. To su, dakle, policajci domicilne policijske postaje Vukovar, odnosno policijske uprave, njih 37, dok ih se 10 još vodi nestale. Napomenuo bi tu policajce policijskih uprava Međimurske i Varaždinske, kojih je poginulo 35, dok se za 7 još traga, te 3 poginula policajca policijskih uprava Slavonski Brod. To je ono, dakle, što karakterizira ovaj rad policije ovdje, da su bili i heroji, što se kaže, na prvim crtama bojišnice. Naravno da tu moram posvojiti Blagu Zadru, koji je po svojoj funkciji bio inspektor za naoružanje i opremu policijske uprave Vinkovci i tu je poslan da uspostavi nekakve linije obrane i položaje sa zadatkom, a i neke druge poslove koji meni nisu poznati. Ova mjesna zajednica je najsloženija, utvrđena je i branit će se do kraja. Ovo ljudstvo što je ostalo ovdje, ima nas dosta, dobro smo i naoružani, nikoga ne napadamo, ne diramo, ali onaj ko nas napadne, mislim da neće dobro proći. Pa bez razlike bila to Jugoslavenska narodna armija i četnici zajedno s njima. Ovdje smo jednostavno snalazili smo se kako smo najbolje znali i umjeli. Zajedno sa pripadnicima Zbora Narodne garde. I čuvali smo ovaj dio grada od prodora neprijateljske vojske iz pravca sela Bršadin. Tu smo imali možda jednu olakotnu okolnost, to je jedna prirodna prepreka za prolaz njihovih oklopnih sredstava, to je šuma Đergaj, koja je jednostavno dozvoljavala samo prolaz pješadiji, ali ne i vozilima. I jedan dio ovdje čistine gdje su oni mogli proći prema Vinogradskoj ulici. 16. listopada na Lušcu smo zarobili 3 tenka zajedno sa Horvatom, sa Frenkijem i dragovoljcima iz Đakova, kojih je bilo 19. Tako da do 2.11. imali smo velike pokušaje. Da nas je bilo malo, ali nismo se dali. Ne znam da li je možda potrebito reći tom prigodom da su uništena 4 tenka još na Lušcu koja su ostala i tako. U Vukovaru smo bili raspodjeljeni u više odjeljenja. Moje odjeljenje je bilo za početak čuvanje policijske uprave Vukovar, sve do noći 25. kad smo poslani iznenada na Trpinjsku cestu, kad nas je general Blago Zadro uputio sami vrh Trpinjske ceste kod Bloketare. Kolega s kojim sam inače odrastao, s kojim sam išao u osnovnu školu na vjeronauk, Željko Kucijenić, mi je tada rekao: Tonča, kaže, ujutru kad poginem, ne sutra kad poginem, kaže, ti prvi javi mojima u Slavonski Brod, to jest u Podvinje. Rekao, de Želja, nemoj se zezati, Kuca, kako smo ga zvali, nemoj se zezati, neće niko poginuti, bit će to sve u redu. Međutim, evo, nažalost, ta njegovo predviđanje se obistinilo, jer evo, kad smo pri tom povlačenju došli do Black Whitea, on je negdje, ja mislim, 4. ili 5. kuća ispred Black Whitea poginio od tenkovske granate. I bilo je tu još i ranjenih naših pripadnika, a također u kasnijim borbama tog dana bilo je i poginulih i ranjenih i od strane, znači, vojnika koje je poslao general Blago Zadro da nam pomognu u obrani tog dijela Trpinjske ceste.
Zadnja postrojba koja je ušla u Vukovar brojila je 185 djelatnika. Došli smo tu 11. rujna 1991. godine. Najveći dio postrojbe, 145, je završio u Borovu naselju i držali smo položaje od Slona, znači prema Borovu selu do Stara Nova Banijska, Lička do Trpinjske, a 45 policajaca je ostalo u Vukovaru i bili su na sajmištu. Mi smo tu ostali do kraja, do zadnjih dana u obrani, do 19.11. kada smo počeli pregovore o predaji. Bili smo prisiljeni na to radi ovog dijela prostora gdje su se nalazili ranjenici, oko 500 njih, gdje je bilo i naših kolega. Neprijatelj je taj dan granatirao i pogodio zgradu koja je se zapalila i počela se urušavati, tako da smo bili prisiljeni na bezuvjetne pregovore, u njima sam i ja sudjelovao. Inače, od samog broja naše postrojbe, 21 kolega je poginuo, 5 se još uvijek vodi kao nestali, 119 nas je nakon pregovora i predaje završilo u srpskim logorima, Stajčevo, Begejci, Niš, Sremska Mitrovica. Mi smo bili relativno slabo naoružani, samo pješadijskim naoružanjem, pištoljima i automatskim puškama, a sve priručne, dakle, i mine i što smo mogli dobiti od dakle, redovitog snabdijevanja koliko se moglo, to smo sve koristili kako bi na bilo koji način mogli zaustaviti neprijatelja. Uz dobru organizaciju i požrtvovanje ipak smo nastavili dalje održavati tu liniju koju smo držali sve do 13. na 14. studenog. Dakle, ta linija nije bila pomaknuta nigdje. Tih nekoliko zadnjih dana, dakle od 14. do 20. postepeno smo se, obzirom na pomanjkanje i ljudstva i oružja, polako povlačili prema centru Borova naselja, odnosno kombinatu Borovo. Nalazimo se na jednom policijskom položaju Policijske uprave Vukovarsko-srijemske, Griču 7, pod zapovjedništvom Stjepana Klasića, gdje je bilo nas 10 policajaca. Ovdje preko puta je Koreja, malo tamo dalje je vojarna. Mi smo bili stacionirani ovdje u 3. kući. Znači, iza vas je Negoslavci, imate onaj put odakle su oni tukli topovima i tenkovima po nama. Naš zadatak je ovdje bio, znači, preko puta smo bili ja i Rimac, Salvador sami. Na početku do 8. mjeseca, sad ne mogu sjetiti koji je datum bio, kada je već bilo tamo opasno, prebacili smo se ovdje preko sa našim kolegama gdje smo njima pružali pomoć. Preko puta, znači u Koreji, tamo smo uništavali tenkove, gdje smo ja i Rimac Salvador pohvaljeni od Tuđmana 30.9.1991. godine. Nažalost, Salvador Rimac je završio u bolnici i završio na Ovčari, gdje je nađen i pokopan je u Zagrebu. 18.11. na svoj rođendan bila je predaja grada Vukovara na Mitnici i tada smo završili u Sremskoj Mitrovici. Obrana Dubrovnika i policijske snage koje su branile Dubrovnik brojili su manje od 500 pripadnika i kako je Nojko Marinović jednom prilikom rekao, cjelokupno naoružanje branitelja Dubrovnik svodilo se na 600 pušaka, 8 starih mitraljeza i 2 sanduka ručnih bombi. Mi smo s tim listom i s tim tehničkim snagama suprotstavili se brojčano nadmoćnijem neprijatelju od preko 30.000 agresora sa tenkovima, avionima, brodovima, ali mi smo imali srce i suprotstavili smo se tom agresoru. Sama aktivnost neprijatelja započela je 1.10., ali već prije toga počele su čarke, posebno na području
Vitaljine, najistočnijeg dijela, gdje je i prije 1.10. evakuirano stanovništvo. A sa napadom od 1.10. imali smo i prvu žrtvu Ivica Rilovića koji je poginuo na području Debeloga Brijega. Inače u Domovinskom ratu poginulo je 43 policijska službenika, mnoštvo ranjenih, što je jasno pokazuje na doprinos policijske uprave u obrani grada Dubrovnika. Neprijatelj je bio sa svih strana, sa brda okolnih, sa mora. Dolazio je sa tenkovima, gađao nas je sa topništvom, sa VBR-ovima, a mi smo imali, šta smo imali? Možda jednu zolju i to je bilo nešto veliko, jel? Ko je imao zolju, znači to je bio siguran da će zaustaviti tenk, jel? Vidite, smo imali puno manje naoružanja nego što je trebalo imati za odbraniti se od takvog neprijatelja, ali napravili smo dobar posao, čini mi se. Mislim da je od velike važnosti bila, recimo, jedan slučaj gdje smo ja i pokojni Antonije Žaknić na repetitoru ovdje na Sređu, znači ovaj antenski stup koji je, 64 metra visine, na 400 metara brdu visine, za jedan 29.11. znači 91. za neki rođendana, recimo one republike, smo postavili hrvatsku zastavu, znači na vrh smo izvjesili u ono vrijeme kad su svi imali niski moral i kad su svi mislili, znači pašće i ova zadnja linija obrane Srđ, ali eto, iz nekog ponosa i prkosa i domoljublja, smo postavili tu zastavu i mislim da je ona dosta važila svima nama kao i građanima Dubrovnika. Nakon dolaska UNPROFOR-a i stvaranje takozvanih zona između jednog dijela i drugog, u tim zonama je smjela biti samo policija. Bez vojske. Vojska je morala biti maknuti od granica tih zona, tako da je policija i u tom smislu morala osiguravati taj dio. Tako je došlo od toga da je 1992. godine u ljeto smo dobili dojavu da u nekoliko navrata su primijećeni četnici da su prelazili Velebit i dolazili se kupati dolje. I onda smo išli analizirati šta se događa. Na Velebitu nije bilo nikakve obrambene linije i oni su praktički, Velebit je bio prepušten nikome. I tada sam ja donio odluku da na Velebit mora otići specijalna postrojba, jer su jedino i oni smjeli gore biti prema ugovoru sa snagama Ujedinjenih naroda i tada su specijalci preuzeli bojišnicu na Velebitu. Za nas pripadnike specijalne jedinice, ne samo specijalne jedinice Zadarske, nego i svih specijalnih jedinica, Velebit je sveta planina. To je prostor u kojem smo boravili 4 ljeta i 3 zime. Boravili smo u uvjetima u kojima nikad čovjek boravio nije. Ne treba biti vojno obrazovan da shvati kakvo strateško značenje Velebit ima, ne samo za ovaj prostor, nego za Hrvatsku u cjelini. Prvi susret s Velebitom bio je vrlo ružan i naporan. 10 sati uspinjanja s punom ratnom opremom, snijeg, led, kiša. Kad smo došli gore, kraj svijeta je bio. Ova surova priroda, surova planina, ali kad smo je upoznali nakon nekoliko puta, kad smo gore boravili, u biti, mislim, kad god idemo u privatnom sad životu i kad se god krećem prema moru i gledam taj Velebit, zbilja ga onako s poštovanjem promatram i gore mi je bilo jedno ovako pravo iskustvo i životno i ljudsko. Osim što je Velebit viđen kao strateško, operativno i taktičko osnovica za sve buduće akcije koje su se događale sa ovog terena, s tim da su postale 2 akcije policijske na području Velebita, znači Poskok 1 i Poskok 2. Znači Poskok 1 je akcija koja je pokrenuta sa područja Gospića, Rizvanuše, sve do vrha Visočice. Nakon toga je se, dakle, taj pravac pomicao sve južnije, dakle, skroz praktično do Tulovih Greda.
tog položaja su dakle napravljene akcije i Maslenica i Medački džep i na kraju krajeva s tih linija, s tih položaja s Velebita se krenulo i u akciju Oluja. Ono kažem što držim da je najznačajnije za akciju Maslenica, to je da se na prostoru Velebita stvorile združene snage Ministarstva unutarnjih poslova, a to znači da su na ovaj prostor izašle sve specijalne jedinice iz svih policijskih uprava, jel? Koja je, kažem, rezultirala nakon akcije Maslenice i Medačkim džepom i Bljeskom i naravno opet sa Velebita do naših granica u akciji Oluja. S druge strane, akcija Maslenice je po meni značajna ne samo po našem povezivanju naših postrojbi, nego je tu došlo do spajanja specijalne jedinice sa domaćim postrojbama i sa gardijskim brigadama. I mislim da je to bio jedan recept kako neprijatelja neutralizirati u toj, a i u budućim operacijama. Zajedno sa specijalcima Policijske uprave Zagrebačke, Alfama i Baruni učestvovali smo u toj akciji Maslenica, koja je također za nas bila jedna od najtežih akcija u cijelom ratu. Što se tiče samih kilometara pređenih pod opremom 60 kila i tako dalje, od Starigrada pa do samog ovog mjesta gdje sad razgovaramo, meteo uvjeti, snijeg, niske temperature i nakon svega toga nailazimo na četnički otpor. Oko 9 sati, dakle, došli smo na ovu točku ovdje, gdje smo se praktično u hodu sukobili sa njihovom kolonom, znači sa neprijateljskim snagama koje su već bile, znači, u kretanju gore prema Malom Alanu. Napadno djelovanje, znači, koje se ovdje dogodilo od naše strane, znači, bilo je brzo, učinkovito, znači, jedan školski primjer napada gdje smo u vrlo kratkom vremenu, dakle, neutralizirali cijelu kolonu i nakon takve akcije, znači, povukli smo se malo nazad, utvrdili svoje položaje i ovdje ostali otprilike do kasno navečer, dakle, dok nije došlo njihovo opet povećanje oklopnim vozilima, tenkovima, te smo se, znači, zapovjedništva povukli, dakle, ponovo prema Velebitu nazad. Kao pripadnik sudjelovao sam u vojno-redarstvenoj akciji Medački džep, gdje smo imali zadaću da oslobodimo područje do Medaka, znači konkretnije Lički Osijek, da bi spriječili srbočetničke formacije da dalje mogu sa dalekometnim topništvom tući po području Gospića. U toj akciji je poginulo dosta djelatnika specijalne policije. Područje smo oslobodili u nekih 48 sati brzim prodorom prema Ličkom Osijeku, gdje smo se sastali s postrojbama 9. gardijske brigade. Prije operacije Bljesak je svakako specijalna policija bila ta koja je izvršila izviđanje snaga i utvrdili su potpuno raspored pripadnika neprijateljske vojske i otprilike njihove snage brojčano i koliko su, sa kojim oružjem su raspolagali, tako da je kod planiranja akcije bilo puno lakše i odrediti snage i odrediti način na koji bi se došlo do što bržeg oslobađanja tog prostora. Mi smo doista u izuzetnom jednom brzinom, spremnošću, fizičkom prije svega, uvježbanošću pregazili to područje sa tim našim snagama i u jednom vremenski iznimno kratkom roku uspjeli sa istoka i zapada otprilike 25 km sa jedne strane, 25 km sa druge strane, uz iznimno jak otpor neprijatelja, dostići planiranu crtu, odnosno Bijele stijene, odnosno Trnakovac, i presjeći to područje na dva dijela, i to u prvom danu. Ujutro smo krenuli u akciju, znači oko 5 sati, i navečer poslijepodne oko
oko 19 sati smo dostigli crtu. Nijedna od postrojbi Hrvatske vojske nije to uspjela učiniti. Ni dole na autoputu, ni lijevi, desni. Naši momci su duboko ušli u taj teritorij i bili su u jednom trenutku praktično izloženi sa svih strana po bokovima na udare. I imali smo velike gubitke, imali smo više od 60 teže i lakše ranjenih, imali smo 8 mrtvih pokojim duši. Ali, gledajući na sve to, kroz koja minska polja smo prolazili, kroz koje odsudne obrane, neprijatelj je znao ako im presjećemo tu crtu da im je žila kucavica uništena. Oni su se doista borili tu, možemo reći, do posljednjeg. I to je bila njihova odsudna obrana, otpor je bio izuzetan. Akcija je trajala za nas 2 dana, možemo reći. Nismo prvi dan uspjeli se spojiti jer smo imali i gubitke, imali smo poginulog, imali smo ranjenih. To su bili zapovjednik desetine je poginuo, a 2 zapovjednika voda su ranjena. Bili smo u okršaju, nazovimo to prsa u prsa, na 10, 20, 30 metara i nismo se uspjeli spojiti, to naglašavam, istu noć, odnosno isti dan, pa i noć, nego tek sutra dan ujutro smo se spojili u Trnakovcu mjestu sa postrojbom Bjelovarskom koja je u prvom danu izašla odnosno do kraja svog zadatka, odradila i čekala nas. Policija se našla pred veoma složenim zadaćama jer završetkom Bljeska mi smo još uvijek imali u Gudurama Psunja zaostataka tih skupina koje se nisu predale, koje se nisu htjele predati i to smo morali policijski rješavati. S jedne strane, s druge strane, srpsko pučanstvo koje je bilo do jučer na okupiranom području trebalo je sa jednom sigurnošću integrirati u ustavno-pravni poredak. I tu je policija uspjela, da tako kažem, steći to povjerenje i nije bilo ni jednog čina osvete ili bilo kakvog incidenta iz nekih niskih pobuda. Nije se dogodilo ni jedno ubojstvo, nije zapaljena ni jedna kuća. Bez obzira na 5 ratnih, teških, tragičnih godina sa mnoštvom žrtava, sve je to napravljeno na visokoj profesionalnoj razini, bez velikih trauma i ja sam danas ponosan na to da su policajci koji su bili pod mojim zapovjedništvom uspjeli se izdići iznad svojih frustracija i profesionalno odraditi tu zadaću. Morate znati da je Oluja i mi smo već krenuli u Oluju jedno 15 dana prije toga. Čak i 20, ne mogu se sad točno sjetiti, ali uglavnom već je bila jedna Oluja za nas krenula pa je stala. Onda nakon toga druga pa se odugovlačilo. Tako da je to bilo najnormalnije da je cijela ekipa da je već se razmišljala da li ćemo opet se vraćati nazad. Tako da jedva se čekalo da se krene dalje. A naravno da svi smo bili spremni, znali smo da je to zadnja operacija i da je nakon toga sigurno da ćemo imati u potpunosti ono za šta smo i krenuli u početku. Dakle, tu je bilo puno epizoda, bilo je puno drama, bilo je puno ljudi, dakle, ranjenih, poginulih kolega. Sve se to, dakle, osjećaji su se ispreplitali, dakle, tuge za kolegama, stresovi, traume, a i jedno veliko veselje, jedan ponos kojim smo svi bili ispunjeni jer smo sudjelovali i odradili jednu povijesnu operaciju koja je, evo, može se reći, najveća operacija u Domovinskom ratu, a ipak smo mi bili ti koji smo, eto, aktivno s puškom u ruci to odradili. Isto je nevjerojatno da smo tako brzo to riješili, a eto, hvala Bogu. Aj, hvala i dečkima što su to uspjeli da napravi jedno. Ovo su veoma vrijedne rakete koje je neprijatelj spremio
za nas, ali ih nije uspio iskoristiti jer smo bili brži i jači od njega. I ja i moji suborci vjerovali smo u hrvatski narod. Vjerovali smo da se politikom pomirbe domovinske iseljene Hrvatske, sa politikom pomirbe svih hrvatskih stališa, možemo odoljeti svim silama, da je na našoj strani pravda, da su na našoj strani sva povijesna htjenja i žrtve koje je hrvatski narod dao i da uz Božju pomoć možemo uspjeti ono u što niko nije vjerovao osim nas koji smo znali da hrvatski narod može izdržati i može naći snage u sebi i nakon što su nam razorili Vukovar i nakon što je čitavi svijet htio da budemo poraženi. Kod planiranja jedne i druge akcije, ono što sam posebno cijenio i poštivao pokojnog predsjednika Tuđmana je to da je on bio potpuno svjestan da ćemo mi imati i kod operacije Bljesak i kod operacije Oluja, da te operacije moraju trajati kratko, dakle moraju biti u vrlo kratkom vremenu izvršene, da bude sa što manje žrtava i treća stvar, pobjeda mora biti. Jedna međunarodne snage nikad ne bi dozvolile da mi još jednom pokušamo osloboditi to područje. I da smo recimo mi kiksali, da nismo pobjedili u Bljesku i Oluji od prvu, nikada više mi ne bi imali taj teritorij. I to je bio taj jedan rizik kod donošenja odluke da se ide u tu operaciju, jednu i drugu, ali pobjeda mora biti, inače smo za nevijek izgubili taj teritorij. Evo, dakle, vidjeli ste šta je hrvatska policija, kako je nastala, u kojim okolnostima, u kojoj teškoj povijesnoj situaciji za hrvatsku državu, u stvaranju neovisnosti hrvatske države, u stvaranju jednog novog demokratskog višestranačkog sustava. Hrvatska policija je krenula, kao što smo više puta rekli, od nule, krenula je sa osobnim naoružanjem suprotstaviti se svima onima koji su pokušali rušiti volju hrvatskog naroda, a to je neovisna hrvatska država. Hrvatska policija je u tome uspjela uz velike žrtve. Iz hrvatske policije je stvorena pobjednička hrvatska vojska. I danas mogu samo reći da sam doista ponosan što jesam na čelu takvog jednog ministarstva koji je sinonim za slobodarstvo, koji je sinonim za hrvatstvo i mogu reći da danas imamo jednu modernu, jednu policiju koja je na visini zadaće pred koju pred nju stavlja ovo vrijeme, dakle i europske integracije i sve ono što slijedi, rekao bih, nakon što je 90-ih okrenuta jedna nova stranica hrvatske povijesti. Ovo nije dovršena priča. Ne smije se zaboraviti ni ostale policijske službe koje su i po najgorim uvjetima radile svoj odgovoran posao. Nerijetko su i oni bili životno ugroženi, a često i sami morali na prvu crtu, u obranu domovine. Zato Domovinski rat i jest svetinja.